Molimo sve natjecatelje koji su igrali u polufinalnim susretima i finalnim da se pripreme za dodjelu prehrane. Krećemo sa najmlađim kategorijama. Ja vam nisam bio i štekao. A mali je ovaj. Mali, koji? Prije, za onog gospodina Zorislava Vučkova, predsjednika Stonoteniskog saveza Osječko-baranjske županije, pogodili nagrade današnji dan. Najmlađe kategorije, treće mjesto, Bešanić Mateja. Samo
Treće mjesto, Sušac Nika. Drugo mjesto, Jurčević Marta. Samo ćeš mi... I prvo mjesto, Marče Stela, čestitamo. A ja ću mi ovaj kabel. I ovo. Pa, do kabla vam to nosi. Ne, ne, nego odnesi mi do. Gdje? Do, sasvim. Kroz dolje. Da, na plavo do parketa. Onda ja to pokup, onda ovo na gore. Može. Ajde pa se reći. Vidimo. E, jesi... Bravo, cure, čestitamo još jedno. Jesi dozno gdje je ovaj? Gdje što? Gdje spava? Idemo ovdje najmlađi kadeti. Treće mjesto, Ban Igor. Treće mjesto, Hrelec Nino. Ovo je ovo. Ne, ne tu, tu ne možu. O, na ovu. Ali uzmi, uzmi... Drugo mjesto, Zonko Lovro. S one strane digne. To digneš van. I poslije namjestiš i spustiš. I prvo mjesto, Bošnjak Ivan. Tvrtko, tvrtko. A nisi mi kablu odnio. I kabel, kabel. Čestitamo, dečki. Slijedi dodjela za najbolje karetinje. Treće mjesto, Vrdolja.